dobri gospodaru moje vječne sudbine. Na putu do svoje pashe, na putu u sveti grad, kod nas po našim mjestima poučavaš. Sa strahom Božim pitam, je li tek nekoliko njih koji se spašavaju, a ti sve nas poučavaš o Božijem kraljevstvu u kojemu novi redoslijed vrijedi za posljednje i za prve, govoriš o neizmjerno velikom prostrtom stolu za koji stižu ljudi sa sve četiri strane svijeta. Tvoj odgovor je ne, nije malo onih koji se spašavaju, cijelo ih je nepregledno mnoštvo uz praoce i proroke. Ipak, žestoko i strogo opominješ da su ulazna vrata uska, pozivaš na ljuti boj govoriš o gospodaru kuće koji ustaje da zaključa teškim riječima upozoravaš na one djelatnike nepravde koji ne mogu ući svojom snagom vani izbačeni plaču i škrguću zubima ti si to gospodaru tvoj je to dom ti si vrata i ja kucam jer si mi obećao otvoriti jer me primaš da pred tvojim licem blagujem, hranim se, napajam, jer mene poučavaš. Smjerno, već danas vapim, otvori mi, otvori mi, a ti me, milosrdan, uvodiš u svoje odaje. Sada je čas, upoznaj me izbliza, dobri, upoznaj me do kraja, pomno pregledaj i ispitaj moje početke s kojega izvora potječem. Već sada slušaš moje riječi, već sada vidiš svaki kutak mojega tijela i moje duše, gospodaru života moga, stvoritelju vječnoga doma, spasitelju onih koji se spašavaju, kralju Božjega kraljevstva.